Dobar dan i lijep pozdrav svima nazočnima. Kao što je već rečeno u uvodu, čeka nas izuzetno važno natjecanje, rekao bih, važnije od Europskog prvenstva u ovom trenutku, s obzirom na činjenicu da još uvijek nismo izborili onaj prvi i osnovni cilj hrvatska reprezentacija, to je učešće na olimpijskim igrama u Parizu. 15-orica igrača koji idu na svjetsko prvenstvo, evo, mislim da ste dobili ispred sebe, imamo dvije promjene u odnosu na ekipu koja je igrala na Europskom prvenstvu u Zagrebu i Dubrovniku, znači nema vratara Tomija Popadića i nema Luke Bukića. U 15 igrača je Ivan Krapić kapetan i vratar Anić koji je zauzeo mjesto Popadića. To su promjene koje su bile, evo, nužne za napraviti s obzirom na ozljede igrača i koji su već napravili operativne zahvate. Ovaj ostatak igrača, nadam se da je zdrav, spreman i odlazimo danas na Dubaj, gdje ćemo napraviti tri trening utakmice sa reprezentacijama Italije i Grčke, dva solo treninga. Ja vjerujem da će to biti ono što smo planirali u ovom kratkom vremenu, sasvim dovoljno da dočekamo spremni početak prvenstva i peti drugog za nas najvažniju utakmicu na svjetskom prvenstvu protiv reprezentacije Australije. Svjesni činjenice da pobjeda u tom susretu nam otvara put onog osnovnog cilja, ponavljam, to je plasman olimpijske igre, a onda će naravno svaka iduća utakmica kad završi Australija biti nešto važnija od te prve. Moji skautirali u stožeru utakmice koje smo imali sa njihovog turnira u Italiji, to je negdje bilo oko 20.12. gdje su igrali sa reprezentacijama Italije, Francuske i Crne Gore, imamo sve te snimke, imamo snimak naše utakmice u Fukuoki kad smo ih pobjedili za 9. mjesto, reprezentacija je izmijenjena u odnosu na ono koja je bila nekakvih 8 godina pod vodstvom našeg Fatovića, jedna jaka reprezentacija, sad je to nešto drugačije, međutim uvijek plivački moćni, uvijek izuzetno fizički jaki, sa uplivavanjima, sa pokušavanjem ulazaka drugog centra, takozvanog drugog centra, morat ćemo ih svesti u našu pozicijsku igru, morat ćemo biti izuzetno koncentrirani, odigrati jednu zaista dobru utakmicu koliko želimo povoljan rezultat, a povoljan rezultat ne da želimo, nego ga moramo napraviti. Tako da nas čeka jedna izuzetno ponavljena teška utakmica. Moramo se glavama skroz maknuti od ovog što je bilo, to je osnovni zadatak. Iskoristili smo pripremu rovinu da se igrači malo regeneriraju, da odmore i glave od svega onog što je bilo, ali kažem, vremena više nema. To sam igračima jučer rekao, od jučer je potpuna koncentracija i fokus na Australiji i naravno iz utakmice u utakmicu će svaka sljedeća biti važnija.